Grad Sisak je tek sada u novoj financijskoj perspektivi ušao u ITU mehanizam. To što na raspolaganju nisu imali ITU sredstva, nije im bila prepreka za realizaciju projekta uređenja CIKS-a, Centra kreativnih industrija, kreativnog inkubatora u nekadašnjoj zgradi stranaka. Ideja iz 2016. godine da 950 kvadrata neiskorištenog prostora u centru grada dobije namjenu, ostvarena je u svibnju prošle godine. Ideja CIKS-a je biti mjesto poduzetničke potpore, mjesto u kojem će se poduzetnici, kreativci osjećati ugodno i mjesto u kojem će zajedno sa nama stvarati i otkrivati nove ideje, nove proizvode, nove usluge. Dakle, projekt je sufinanciran sredstvima Europske unije iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Ukupna sredstva potrošena na realizaciju projekta su oko 13 miliona kuna, od čega je 9 miliona kuna realizirano kroz sufinanciranje, a ostali dio sredstava je nadomjestio grad Sisak. Odlučili su se za poduzetnike, i to one iz kreativnog sektora, koji tek počinju s biznisom ili imaju potrebe za radnim prostorom. Željeli smo stvoriti uvjete da u poduzetništvu, u kreativnom sektoru, svako ko poželi ili ima dobru ideju, realizira istu ideju na ovom mjestu. Njima na 5 godina, koliko traje proces inkubacije, uz prostor na raspolaganje daju i opremu. U prvoj godini boravak u Sisačkom kreativnom inkubatoru je besplatan. Sustav je zamišljen tako da možete, da korisnik, poduzetnik kod nas može biti do 5 godina i da u svakoj sljedećoj godini nakon prve, koja mu je sufinancirana u 100% iznosu, plaća 25% troškova više. Tako da bi onda u konačnici u 5. godini platio 100% troškova, ali mi se nadamo da je do tada već toliko veliki, toliko uspješan da je željan da sagradi jedan ovakav objekt sam za sebe i počne svoju uspješnu priču negdje drugdje. Plan je u narednom razdoblju u kreativnom inkubatoru ponuditi i niz novih usluga i mogućnosti kako bi ovaj centar postao samoodrživ. Dodajmo ovome da je Sisak u novoj financijskoj perspektivi do 2027. godine ušao u ITU mehanizam. Zajedno sa Sunjom i Martinskom Vesi čini takozvano veće urbano područje grada.